you Pozdrav i hvala vam što pratite kanal Melos Produkcije. Moja današnja sagovornica je Bojana Prelević, fizioterapeutkinja i vlasnica privatne zdravstvene ustanove Prelević. Bojana, dobrodošla. Bolje vas našla. I vas ovo su dobro nalazile, to uvijek volim da kažem. Hvala ti puno. Ovaj, razmišljala sam, znaš, kada smo se dogovarali da ćeš da nam gostuješ, a i prije nego što si ušla u studiju, ovdje je bila aktualna jedna kolektivna žalopojka oko toga oko koga je, boli ruka, stegao je vrat, utrnula je noga i tako ta neka priča. I onda smo se nekako lako dogovorili da, ovaj, da smo svi negdje zreli za, za masažu. A onda sam razmišljala možda smo u stvari spremni prije da promijenimo neke navike nego za masažu. Pa da nam onda nekako masaže bude gušta, ne da odlazimo zbog bola. Što misliš? Ja uvijek volim da da napominjem da na masažu treba gledati kao na prevenciju, na kulturu življenja, na deo lične higijene. Jer kada bismo redovno i to tako gledali na masažu, onda bi mnogo manje bilo problema pa samim tim i ta masaža ne bi bila bolna, ne bi bila neprijatnosti terapije nego gušt. Još uvek mi nemamo još to to u našem u našoj kulturi življenja, ali to polako postaje postaje jedna zdrava navika, čemu se ja jako radujem. Znači, masaža kao prevencija, masaža kao moranje, kao nešto što treba da bude dio našeg života, a ne da čekamo problem pa da onda dođemo kod nas. Mm -hmm. Ali to je otprilike kao što manje više sve funkcioniše. je je Naravno, naravno. Svi imamo neke nezrave navike, svi imamo neke e, i loše držanje i posao i stres u današnje vrijeme. Stres je nešto što e, prosto u svaku diagnozu šta je uzroka? Stres. Znači, svi smo pod stresom, hteli mi to ili ne, imamo različite manje ili više efikasne načine da se s time borimo, ali masaža je dobar uvod za rešavanje bilo koga tih problema. Sasvim dobar uvod. Imamo danas različite neke teme i u stvari akcije nastavljamo na, na hipoterapiju i na tretmane terapeutskog jahanja konja i veoma se radujem ovaj, tom razgovoru i hvala ti za ono fenomenalno iskustvo ovaj, od prije nekoliko mjeseci kad sam ja i upoznala ekipu i ne mislim samo na, na vas iz, na ljudska iz, bića da, jest, da, nego, nego na četvoronožne prijatelje ovaj, da, bukvalno prijatelje tako da recimo, ovaj, su imali radno ljeto što rade Drina? No, jesu, jesu, jesu jesu. Ovaj, nismo ih naravno izlagali ovaj nekim naporima tokom, tokom baš onako nekih najtoplijih sati i naj, najvralijeg dela dana naravno da ne, ali jesmo, jesmo jes, radili malo, radili rekreativno, radili terapije, nismo htjeli da drugari koji su s nama već krenuli terapiju i neku priču, da ih sad drastično ovaj, prekidamo i da i da pravimo pauzu neku dužu. E, mislim da smo imali svega pauzu nekih 15. dana kada su nam se poklapali odmori meni i članovima tima. E, tako da to je neka mala pauza Jer ono čemu se zalažemo to je taj kontinuitet U, u svemu tome da, da budemo stalno dostupni Tako da da bili smo vrijedni Da namerujemo da tako nastavimo Pričat ćemo i o, o Generalno hipoterapiji Pa onda kako izgledaju ter, tretmani Pa o procesu, o kontinuitetu koji si pomenula Ali ovaj, bih nekako prvo da, da predstavimo ekipu Moram da Da, ovaj, da nekako malo ovaj, Posvetimo pažnje i, i njima jer njihova je uloga velika u cijelom tom procesu. Upoznala sam uh, gospodin... Uh, mrki. A, oh, pričamo na... o <laughs> te, kolegama, ozred, <laughs> posebno, poseban dio. Ali... ja moram, <laughs> ovaj, danas smo se šalila sa, sa članovima mog tima kao, hoćeš da pričaš o nama, hoćeš da pričaš o nama. E, ja, znači, pored, pored mojih četvoronožnih prijatelja, ja moram veliku zahvalnost da, da ovaj, zaista uvek naglašavam mojoj ekipi, jer prosto to su sve deca, ja iz zovem ovaj mojom decom, ovaj, bez kojih ja ništa od ovoga ne bih mogla. Mogla, mogla bih ja da pričam, da sanjam, da planiram, ali bez Dobrog tima, bez dobrih kolega Ništa toga ne bi moglo mm, sigurno, da bude sigurno. Realizovano i bez podrške Porodice jer kada dođem Onako umorna ili pa kad dođem Puna ideja i toga Jako je važno da u kući Imate razumevanje mm. za sve Te lude ideje koje meni padaju Na pamet. Tako da podrška je jako Važna mm. stvar. Da definitivno kažem po, ovaj, Negdje ćemo kroz razgovor da, da, ovaj, da Pomenemo jer znam i ranije kad smo se Sretali isticala si koliko je važan Važan ovaj tim i generalno sigurno i uloga porodice s obzirom da, da si ti nekako cijeli ovaj sve nekako od ideje do, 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 do ovaj do od ovoga manj, što imaš da danas, to do, sigurno do nije, nije, cilje, jednostavan, nije jednostavan ovaj, nije, nije jednostavan put nije jednostavan put naravno da ne jer u današnje vreme i u uh, nekom prividu konfora koji vlada oko nas uh, pratiti neke dečije snove, ambicije vrlo teška stvar jer na uh, petoro ljudi ili pet sugestija nemoj to šta će ti to Tek će jedan reći potopšati po ramenu Reći ja znam da ti to možeš Hvala Bogu ja u, na svom putu sam Time to time što bi rekli <laughs> Englezi ovaj, sretala ljude koji su i Tako baš uh, Čvrsto vjerovali u mene mnogo više I mnogo češće nego, nego ja I kada sam ja htjela da odustanem to je bilo kao Ne, ne svi mogu ti ne I, ovaj, i to je jako Znači, tako dakle, da jako je teško Kažem opet u sredini u kojoj je Hrabrost Vrlo često poistovećuje se sa sa ludošću, da. ovaj raditi na svojim snovima. A e, vjerujte mi, deca u nama imaju jako dobre ideje i treba ih slušati. Kad je krenulo uopšte tako ta, ta ovaj priča tvoja da, da se ovaj nekako razvija, prosto ovaj posebno me zanima ovaj segment sa sa hipoterapijom posebno sa konjima, da. Ovaj, e, konje volim svoje sa čitav svoj život. I sada uvijek kad to kažem, a to govorim često, zamišljam moje prijatelj iz odjeljenja, iz detinstva, moju porodicu i sve ono kao, jao, znamo Bojana, da, voliš konje. Znači, to prosto, to je naporno za moju okolinu kolika je ljubav prema tim životinjama. Uh, I onda sam došla u neki stadion ovaj, gdje hajde Možda bih mogla da nabavim Da, jedne, jedan je događaj bio presudan Znam da sam sa, sa suprugom i sa decom uh, Bilo se zaputila na žabljak Kao idemo, idemo, idemo Da jašemo konje uh, Pošli smo sasvim nespremni I onda kada smo stigli tamo čovjek koji nam gaže koj, Taj sav put i one krivine I sve to mislim Došli onako izmrcvareni ovaj, Nespremni i ovi, mi smo došli da ja šljemo konje pa kaže ne možete, morate da zakažete. Ono kao ne, šališ se. To, taj događaj je bio presudan da kažem ne, ja ću da nabijem konje. Ja stvarno neću da idem na drugi kraj Crne Gore. Da bih svoj gušt ispunila i gušt svoje dece I ona kao neko mi kaže Ne može, ne, hoću konja E, kada sam iznela tu ideju Onda su ljudi iz moga okruženja Ono kao, jesi ti normalna, to je živo biće pa To treba da pas, treba da jede, treba se čisti Treba to I Ja sad stanem onako kao vrlo jedna racionalna osoba Zaista sve ja izmerim Za, protiv, sve, sve činjenice Ove, I onda je bila zanimljiva ove, opaska mog brata koji je rekao pa dobro Bojana pa još si mlada pa imaš vremena zašto juriš sačekaš koju godinu pa ćeš pa lako za, kroz neku godinu uzeti konja. Ja kao dobro ajde možda sam ja kao samo neko derište dobro neću. I onda se desio neki nemili događaj da, ove, da jedna mlada osoba preminula ova osoba koja je uveče legla i mm, sasvim normalno, I ovaj, se pozdravila s svojom porodicom, ujutro se nije probudila. Malo, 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 mračan, malo mračan, događaj, ali jako dobar šamar za sve nas e, ko nam tačno garantuje, garantuje da imamo i sutra imamo, i koliko imamo vremena. Ko, ko tačno mm -hmm. može da zna koliko vremena imamo? A odlažući te neke naše naše zadovoljstva i neke naše planove za neko bolje vreme, za neko za neko sutra, za neko prekosutra, to je ne, ne Želim sad i odmah da mi je lepo Želim sad i odmah da mi je dobro, želim sad i odmah da rizikujem Jer možda sutra nemamo Mislim koliko god to zvuči ali... ali je činjenica I ja kada sam se tog jutra probudila kažem Šta, nabavit ću konja kad napunim 60 godina imam artrozu kuka i gledat ću ga sa prozora. Ne, ne, želim ga sada. I ja sam okrenula broj telefona i rekla da, ja želim to konja. I ona je ovaj, naša, naša prven, naš prvenac, to je starla, starla. došla ovaj, kroz dva dana i oto sa, sa njom je sve krenulo. Da, vjerovato ovaj, postojale su neke, neke pripreme, jeli Mislim, negdje je... Morala da dođe ili u stvari došla, pa pa ste se onda pripremale, ja, organizovali, da, da. Pa činjenica jeste ta da ja ja najteže i najveće pripreme razvijem u svojoj glavi. Znači tu je najveći haos i najveća fabrika. Kada ja u svojoj glavi kliknem i kažem da, to je to, idemo na to, sve ostalo završavamo usput i brzo i u akciji jer ne, onda ne dozvoljavaš ljudima kada si ti čvrsto rešio nešto, ne dozvoljavaš ljudima tu daj prostor onako pa znani pa možda ne idemo sad ne pitam te idemo moramo i što se pokazalo jako dobro i u životu privatnom i u poslovnom e, mora neko da bude lider. Lidera karakteriše to Da vuče ekipu sa sobom Porodicu Kako god Znači Ako pustite prostora Pa da li bismo mogli Pa kako ćemo sada Ne Plan propada Bro to ne Ne može Mora da bude lider Nisam Onako striktno u tome Da da ja moram da se slušam Ne Dobar lider je i u tome Da sasluša svakog svog člana I svakog, svakog člana posade Ali definitivno taj duh i ono što, što tera ideje naprijed, a to je, da, idemo, moramo, možemo. Možemo i moramo. Starlu nisam upoznala, ali jesam Drinu i jesam malo prije pomenutog ovaj, Mrkija. Mrkija. <laughs> ovaj, oni su stigli kasnije. Oni su stigli nešto kasnije. Ovaj, kada sam shvatila da jedan konj ne... Ne, ne, ne završava posao taj tu neku ideju koju sam ja imala. E, pride što starla je, na je tek trebalo, stalo, mi tek trebalo da se radi, konj koji je tek trebao da se priprema i da se trenira. E, Zato je sve bilo potrebno vrijeme, a nama je trebalo već nešto brže. Onda sam ovaj pošla, Verovali ili ne, Na konik i tamo od preprodavca do preprodavca tamo naišla na neke jako, jako zanimljive ljude. Verujte mi šta možete naći na konik avantura života. Tamo smo ovaj, naišli na, na čoveka koji je tada meni htio da pokaže mrkog. Mislim tada pastova koji je jako miran, ta, tačno ono što vama treba, miran, staložen, dobro. U nekim pristojnim godinama to je isto jako važno birati kod konja. Rekao, dobro, i ja i moj kolega odemo tamo, on čovek koji je, mislim, i dete sa sela i mnogo bolje se poznaje, ovaj, poznaje tu tematiku od mene. I mi smo gledali njega, on je bio sjajan, noga jedna, druga sad da ovim da, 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 detaljima oko A super, toga. A da... i zanima me koje su pristojne godine sozial. za konja. Pa konj od četvrte godine može, može da bude sedlan. Do četvrte Aha. godine, to su samo neke osnove kojima, kojima se sa konjem radi. Međutim, taj neki period od oko sedme, osme godine, oni tu imaju neke hormonske nalete, ali od de, oko desete godine konj koji se već smiruje već je staloženiji i može na, sa njim mnogo više da se radi nego sa mladim konjima. Zaista gledam kada, kada sam gledala kakve konje da nabavljam izbjegavala sam to da, da, da su baš mladi mladi jer mnogo su ne tinejdžeri da. da, da, da. E, da, da. Radici, ne prezvidljivi veoma. <laughs> Jeste, jesu, jesu Izvini, prekinula sam te i da i ova kako smo, kako smo posmatrali njega i, i ovaj, jel te vršili taj pregled, stručni pregled ovaj, ja sam samo mahinalno bacila pogled na, na kobilu koja je bila pored koja to to je ono kao i sa ljudima oni kad kažu ferom oni ali to je neki klik bio ja je gledam i kažem pitam čoveka a koliko mi traži za nju i on kao ono usput pa, pa ako ćeš da uzmeš oboje dao tu neku cijenu i ja kažem dobro dobro i da uzet ćemo oboje i sad moj kolega me gleda koji je onako u šoku došli smo po jedno konja gdje <laughs> ćeš dva imaš tri ne, ne, uzimamo dvoje Uzimamo njih Aha. dvoje Oni su došli Ja svako mog konje kada dođe Istretiram, okupam, zaštitim Od parazita, vakcinešem od unutrašnjih Sve to sredim Sećam se scene ovaj, Gde ja kupam Drinu I kako prelazim preko, preko Njenog tela Ona je bila puna ožiljaka Puna posekotina pun, da, Tačno, čitavim njenim leđima Mogao si da vidiš patnju njenog života i ja gledam znam da sam imala neopisivu potrebu da plačem zajedno s njom ona kao sad si bezbedna, Aha. sad si tu i ono što je fascinantno i zašto životinje obožavam, to je što ti vraćaju, sve da. vraćaju. Darina je konj ko, ko, ja mogu, sada tvrdim, novorođeno bebu da stavim na nju bez ikakve bojazni da će nešto da krene po zlu. Konj koji je toliko zahvalan, toliko, ne, prosto, ove, ljudi smatraju patologijom, ove, koliko ljubavi pričamo njima, ali zaista ona je moja miljenica. Ne, ja sam bila oduševljena ovaj, ljetos kad, mislim, vidjela si naš prvi susret, ja da. sam ovaj, imala potrebu da je poljubim, da je, da, poljubim, je, da je zabilim, ali ima nešto magično, nešto je nevjerovatno privlačno, neka, neko dostojanstvo, neka, neka ona je sva tika, ali je mirno, tako, da, nešto skroz, mir, nekako s, relaksira, ali na jedan toliko prirodan uh, način, u stvari ti ne osjećaš, a već si bolje samim tim što si blizu, ali... Ne, nisi, kao da u star, ja nisam bila svjesna koliko uživam A nekako ovaj, i kasnije kroz sve one moje pokušaje Veruj mi, pokušaje. Um, imala sam neki razgovor intervju I sad uh, pred, pred više ljudi uh, Kada sam izlagala moju ideju I sada uh, jedan, mislim preduzetnik osoba, nevažno ovaj, Je mene ovako posmatrao i kao znate ja nešto nisam baš siguran da vi znate šta je potrebno da bi, da bi opšte imali konje, radili sa konjima, ove, gde ona feministkinja mala u meni odmah kao što, ona kao što sam žena. <laughs> Ovaj, ne znam šta je tačno htio čovjek da kaže time, mislim ali da u meni da nije pipi ništa ne ništa apsolutno znači, <laughs> to mislim to je previše on je bilo Jeste. <laughs> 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 ali ovaj uh, da opasto je koliko muškarci nisu svjesni što žena može <laughs> kada želi ali dobro to je više kad druga ne, tema ne. ovaj E, mnogim ljudima, ja ne mogu njega da osuđujem stvarno, eto sada već razmišljam tada sam razmišljala kao malo kao uvreda <laughs> sada već razmišljam o tome kao anegdota um mnogi ljudi stvarno kada me vide ovaj, tako su u fazonu šta, kako ti to ali da ja iz ovoga uđem u kombinezon u gumenečizme rukavice vila, grabulja, kolice i, i čisti manjež i ništa mi ne da mi nije teško nego koliko god da sam pod stresom naš posao, posao sa ljudima je neminovno stresan da, da. Ovaj, svi mi imamo i privatne probleme i život imamo život koliko god da je da je on tež ja uđem unutra i sad vidim taj prostor, manjeći prostor u kome konji boravaju, gde se radi, u haosu. Verujte mi koliko god da čistite četiri konje napravi vrlo veliki haos. I krenem redom, posle sat ili dva okreneš se, ti se odereš, ti si iscrpljen i umoran, ali vidiš sve je čisto. I onda automatski dobijaš tu energiju, ono Ok, sredila sam manjež, sredit ću i život. <laughs> Tako da, ovaj, nevjerovatno je kakva, kakva, kakva se, se energija tu, uh, pa kako stinatno, se regeneriše. Da, samo ono biti. Ali, rekla si četiri konja, znači... O, da, stalno se povećava broj. se broj se stalno povećava i selit će na neku Fijelo periferiju. Ovo još neka, ovaj, ovako, kada jo, ti smo, kliknulo. Da, ne? da, uh, pa ovako, kada smo, kada smo završili obuku, ja i moj kolega za, za saradnike u, u hipoterapiji. Ustupljen nam je i konj iz Konjiškog kluba Budućnost. Naša obuka bila je deo projekta Srce svima da se daje svima. Kada je taj projekat završen, Naše, na, naši prijatelji sada već stvarno prijatelji iz konjičkog kluba budućnosti ustupili su nam zekicu koja je zaista jedan jedan pa zaštitni znak nekako konj koji je e, ljubav mnogo mnogo velikog broja djece koje su išlo tamo na terapiju sada dolazi kod nas e, to je kada vi vidite da dijete koje koje je odrastalo sa tim konjem Oduševljenje na njegovim njihovim licima. Ali, ali, o, pa to je Zekica, pa ona je tu. Tako da ona je, ona je naš četvrti konj i ovaj, naš četvrti član tima. Da, da, da. Tako da, da, Zato se napravila, jer ja znam koliko ti je stalo ovaj, do, do njih, koliko ljubavi pričaš. I onda kad govoriš o članovima Tima. Nekad je vrlo teško Konfuzija, jeste, desi se da, da. Uh, Ja sam, ja sam uh, pri sebi, uh, u svom okruženju, ako si pored mene, ja te volim. Znači, više ili manje, ali da li si ti životinja ili si ljudsko biće, ako sam te već pustila pri sebi, ja ne mogu da budem polovična, ne mogu na svakom razgovoru za posao. Evo danas sam imala jedan uh, intervju sa, sa, nadam se, novom saradnicom, uh, gdje sam ja rekla, u, uvek kažem, ja ne umim da budem direktor. Zaboravi, ne onda da ti budem šef Da ti stojim nad glavom, ne Ako si deo mog tima, ti si moj prijatelj Deo si moje porodice Samo tako možemo da funkcionišemo Dok je tako, bit ćemo super Ako očekuješ da, da te ispravljam I da idem, ne, onda to već To, to već gubi smisao, gubi šarp ovaj, Tako isto sa, sa životinjama Prosto de, Da, ja sam svesna da, sam, da, da stvaram konfuziju ljudima koji me slušaju Ali kada kažem moja deca I ona. kao pa, jel to stvarno tvoje dete? Preko, ne, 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 ja imam godina, ali ne imam toliko. <laughs> koliko, mislim. Ne, rekao i onda volim da kažem, mi se šalimo, rekao ja imam troje rođene dece i petorovo usvojene Tako da, sve su to moje <laughs> dece. A, ovaj, je li Ozred malo strožiji, od ovaj, tebe? U, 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 odnosu, ono, što u to dobro, ono što je jako ono što je jako dobro, u ljetos. kompletnom mom timu mi se dopunjujemo. Kada jedno padne energijski, drugo diže. Kada, kada drugo slabo, mi, u ovaj, neko treći u leti da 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 nadomesti to e, tako ja i on zren kada je u pitanju hipoterapije e, tačno balansiramo postoje dijagnoze i de, mada dijagnoza nijedna dijagnoza nema okvir precizan to je tako i nikako drugačije svako dijete je drugačije e, tako da se ja i on tako dopunjavamo nekada nekom djetetu zaista treba autoritet treba da se priđe malo, e, malo glasnije malo energičnije e, koliko god to okrutno zvučalo ali je tako e, imali smo to, to, je, to je na terenu to je slika terena nije, nije ništa nije knjiga nije teorija da, nego da, da. teren gdje ti vidiš dijete koje je autodestruktivno koje neće da posluša nalog ali na na viši ton na, na glasniju sugestiju sluša isto tako imamo decu koja na takav pristup samo imaju još veći revolt e tu onda nastupam ja i grljenje i tepanje koje knjiški rečeno zabranjeno meni su uh, sjajne, sjaj, sjajni uh, da kažem naši učitelji iz beograda Uh, marina koja je defektologa uvijek me onako uh, ispravljena ne tepaj, ne tepaj Aha. jer ja sam cicu dušu pile ali nekada tačno vidim da je detetu to potrebno da ovo, ta energija mm -hmm. da ono kao, kao ljubav u redu, mi to možemo. Hajde da uradimo. U redu, koji nije strašan. I onda zagrlja i to, to je nešto što jednostavno ne, nekoj deci i nekim patologijama to je jedini način da se priči. Ja da, priča. da, da se, I onda se mi tako mm -hmm. dopunjavamo. Da, ozren jeste gord često puta, ali nekad je to baš ono što ne nekad, nego prosto treba nam to. Da, da. A ovaj generalno mi smo već nekako počele priču o, o ovaj o tom procesu o, Hipoterapiji, tretmana i sve to Ali samo malo par koraka samo da se vratimo nazad da, pa o nekako da, da, da pojasniš malo ja sa sam, ovaj u vezi sa Ja sam ovaj volim da radim posao koji volim. E, hipoterapija je sjajan spoj, to sam tome sam već pričala, sjajan spoj te dve ljubavi, ljubav prema I konjima, konjima i ljubavi prema fizioterapiji, uopšte rehabilitaciji. E, tako da sam pronašla način da te dve ljubavi spojim u jednu. E, hipoterapija nije baš nešto što što Nažalost, na, naš narod i ovdje um, ljudi mnogo, mnogo toga poznaju i dan danas evo i dosta sam pričala o tome, ne samo ja, imam koleginice iz, iz Podgorice koje koji još, još i duže od nas rade sve to. I koliko god da pričaju o tome, još uvijek je pre, nepoznanica velika šta je u suštini hipoterapija. A stvari u tome da izvučemo decu iz um, tog nekog zatvorenog prostora iz, i kada uđete u zdravstvenu ustanovu i odrastao čovek dođe pa kaže nemojte mi merite pricak već mi je visok mm. a kamoli dete koje dođe i sad vidi nas u onim uniformama onako službeno eh, naravno da, da, da će da doživi da, da u jednom trenutku u stvari eh, emituje taj gard prema terapiju hipoterapija to isključuje isključuje dosadu, monotoniju isključuje zatvoren prostor eh, uvek je zanimljivo uvek je drugačije eh, koliko god ond da mislite da znate koliko god iskustva imate doći će vam dijete koje će da vas iznenadi a onda to i iz, iz nas samih kao terapeuta izvlači nešto što ni mi nismo znali da, da imamo e, tako da zato, zato volim da dajem akcenat hipoterapiji jer je e, mislim inovativan pristup u svetu se koristi već 50 godina Svakako da nije nešto što treba da karakteristiti Kao inovativno Ali za naše prostore svakako, nas, da, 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 svakako da da Pomenula si obuku Prošli ste obuku Da, kako, da kako prošli smo obuku izgledala. Ona je izgledala tako što smo imali 100 individualnih tretmana Sa različitim diagnozima različitim decom Koju su sprovodili saradnici Prije konjačkog klubu Budućnost Tako da smo prateći njih mi usvajali te veštine nakon te obuke, naravno imali test i ovaj, prosto proveru naših sposobnosti što teoretske, što na, na praktičnom izvođenju i, I eto, onda polako krenuli ovdje um, Ono što mi je isto jako, pa možda negdje i na prvom mjestu Prosto to, te, te motive, teško razgrađen, koji je prvi, koji je drugi um, ja, sam, ja sam sama roditelj deca s problemom I sad moja najstarija čerka um, bila je deo te obuke I uključena u, u tih sto tretmana, um, u te drugare koji su, koji su bili obuhvaćeni tim projektom Uh, dete koje inače vaspitavam tako da nema kompleksa da se bori, da ide sa svojim vršnjacima, da apsolutno nema taj uh, nikada nisam vaspitavala na taj način da ti to ne možeš. Uh, pa i ne, to... energija je tvoja takva da, da mislim hvala. da ne bi mogla drugačije bilo bi protiv, protiv sebe. <laughs> Neprirodno bi <laughs> bilo. Nepriodo, da. Uh, hvala ti na tome. <laughs> ovaj tako da vi ćete vidjeti Milenu u društvu gdje se igra lopta, gdje se skače, gdje se trči i ona će da padne, ali će da nastavi dalje. Znači ono što je meni jako važno, samopouzdanje. Samopouzdanje koje sam vidjela nakon njenog prvog časa. To je bilo, to je bilo nešto fascinantno, to je bilo zaista nešto što me oduševilo da ne možete vi očekivati posle 30 minuta na konju da će dete da prohoda znači potreban je proces, potreban je rad potrebno je e, sve to ali e, kada je sišla sa konja njen pogled i energija mm -hmm. ja sam uspjela ja to mogu ja, to ja malo, mogu možda mm -hmm. nešto što moji drugari ni ne mogu ali jako važna stvar raditi na njihovom samopouzdanju jer će dosta kroz život sticati i nailaziti na, na razne prepreke, treba ih ovaj, bar na taj način gurati da se nalazi nešto što oni mogu i u čemu su dobri. Da. Tako insistiram na, u vaspitanju mog djeteta, tako insistiram i na, na svojoj drugoj deci koji mi dođe onda kao pacijenti da se insistira na kapacitetima koji su mogući, koji su održivi, koji su očuvani, dajte onda da to, to izvučemo. I onda mi je to bio samo motiv više i, i i glas koji je rekao bravo, to je to. Da. Na dobrom putu. <laughs> to, to je definitivno. Jeste ovaj, de, uključeni u neke projekte ili ste inicirali sami projekte? Prosto kako mogu pominjala S, si taj proces i taj u stvari kontinuitet i sad računam da bi se ostvario neki kontinuitet da opet je to jedan ja, odlično, odlično razumem onako šta. zahtjevan uh, zahtjevan ovaj, jel tako? Naravno da da, i fizički, energijski, emotivno i financijski jer svi ti konji trebaju da jedu naravno članovi moji tima moraju da primaju da. platu i sve to jeste. Uh, ono što uh, ono što nešto sam ponosna, svi smo na prvom mestu entuzijasti to definitivno znači nije nam teško M meni nije teško moj mislim ja sam na čelu tog kolektiva ali moram da pohvalim i kolege kojima nikada nije teško ni da ostanu prekovremeno e, ni da se nekom detetu više posvete e, i da dođu ranije da spreme konja. nikome tu ništa apsolutno nije teško e, na što sam izuzetno ponosna i zahvalna e, ali ako vi očekujete neku e, sad profit tu, tu se onda u kako to, to, to je već izgubljena bitka ni u jednom od svojih projekata nisam ušla sa primarnom namjerom osobna egzistencija da neosporno, svi mi moramo da, da. da živimo i svi mi moramo podižemo i decu i porodicu i da obezbedimo ono što je neophodno ali mi nikada nije bio neki veći profit kao primarna stvar ali apsolutno nikad ni u čemu tako ni u ovome. Uvijek sam, prvenstveno kao, kao, kao majka deteta sa problemom, ne ilazila na to da za svaku aktivnost koju biste želeli dodatno da, da, te, da uključite dete, bilo da su to terapije, bilo da su to aktivnosti rekreativne, treba izlaganja. I sad zamislite vi, mislim, ja stanem i zamislim roditelja koji radi za 300 eura, sada je minimala 450, ali to ne manje stvari. Ove cene su ja strašne. Su da. Da. da, kažem ne. Po ovaj njima. Ellen. Ovaj, uh, gde uh, on za to, za tu sumu novca treba da školuje, treba da hrani, treba da plati stan, komunalije, život i da izdvoji Prosto nemoguće. Mm. Ajmo onda na kraju, na kraju svi mi živimo i odemo. Mm. Uh, ništa iza nas neće, neće osta ništa neće moći reći poneti sa sobom, ni, ja, ni ja, auto, ni ni kretnire, ništa, to, ništa od toga. Ali o, ajmo da uradimo nešto da taj svet bude bolje. Ono što je naš doprinos tome da svijet bude bolji jeste da e, smo od početka rešili da jednom nedeljno svako dijete koje se nama obrati, to je roditelj koji se nama obrati, ima gratis tretman. Naravno, e, tu postoje roditelji koji su spremni na, na koji žele više tretmana, koji su spremni da, da da plate čak su nam i tu cijene jako, znači, niske, ali e, željela sam, to nam je bio primarni cilj da učinimo dostupnim nešto. E, možemo često puta naići na osudu kolega koji e, imamo jedan izraz koji se u biznisu zove nelojalna konkurencija. A, da, da. da, bravo, stražila sam ga. Ove, ali prosto ako na jednu stranu imam to t tu osudu konkurencije, konkurencija, a na drugu stranu e, decu i roditelje koji ne bi imali to da plate, a ja im činim dostupnim, to jest mi im činimo dostupnim ovaj, Radi je biramo ovu drugu stranu, pa da kome ko se obilo nema veze Pa ne znam, mislim Tako da, da ko, ko razumije, razumije Ko želi da razumije, bravo, da, ko želi da ko razumije uh, Negde je bila neka debata, to mi je rekla Ne pratim, vrlo malo pratim društvene mreže uopšte da, da dešar, Nemam vremena mm, za to, <laughs> uh, Vjerujte mi nekad nemam vremena ni za sva tri obroka uh, I negdje mi je jedna majka sugerisala da Sad imamo to tih NVO organizacija, borba, prava i, i tako toga. Ove, e, ja, sam, ja sam bila NVO sektor, deo NVO sektora u smislu terapeuta koji je, koji je bio zapošljen. E, bila sam i kao roditelj deo mnogih tih organizacija. Sad, znači, nikakva, nikakva zla, zla, zla namera i energija, ali prosto... E, ne nisam, nisam nigdje tu vidjela do kraja do kraja tu tu iskrenost i do kraja to davanje ovaj bar kada su da, da. kada je ta najugroženija mm -hmm. grupa u pitanju to su deca Gde ćeš gdje ćeš ranjivija mm. ovaj društva Uh, tako da sam željela Da i onda sam bila uh, mo, uh, Osjetim se povređeno, Dete u meni Vas da tako nađe razlog da bude povređeno Ali ono Odpusti. kao Dobro je to Proživećeš ćeš uh, dijete Dete u meni je tada bilo povređeno Jer je majka sugerisala Da je negde neko Iz tih nevladinih organizacija Rekao da je nama lako Da radimo uh, hipoterapiju Jer radimo pod okriljem mvo I da za to primamo novac Da sam ja stala onako Aha, dobro koji tačno novac? Ali dobro. Da, naravno, mi smo u startu imali podršku opštine Bari. To je, to je apsolutno dužna. Dužna sam tu veliku zahvalnost na njihovoj. Nije ni financija koliko njihova vjera u mene i u, i u ono što radimo. Ovaj, ali e, moraju ljudi da budu svesni da e, živo stvorenje jede svakoga dana. Plata se prima, svakog, plaća svakog meseca i taj pore se plaća svakog meseca. Sve su to te kratkoročne pomoći nešto što se vrlo brzo potroši. Ali nikakva, nikakva, stvar koja bi mene skrenula sa puta. Ma da, sve dok mislim, to smo održivi, ja, mi ćemo komentari to... Kao komentari da. komentari. Svako to, su ima neki stvari, komentar, svako ima da. Uh, jednom sam... mišljenje negdje. li Ili uh. Predrasudu e, tačno, ono ne zna, što... ili neko možda samo negativno iskustvo pa ga onda primjenjuje bez, bez generalizacija, ono, znaš, kao Bukvalo. svi su takvi, svi isto rade bravo, i tako Bravo. Ne, I ja onda nešto. razumem i te ljude jer kažem i ja sam bila svedok mnogih nepravdi. Ono što je jako važno uh, u životu da uh, ako uh, činite, to jest bilo šta u životu, nadajući se da ćete svima da učinite i da, dobro i da će svi biti zadovoljni, zaboravite. Znači, to ne postoji. Koliko god da se kidate, naći će se neko koji će reći, ali ovo nije kako treba. Tako da kada ovaj, prestanete da se borite sa tim vetrenjačama i kada činite toliko da kada legnete uveče, sasvim mirno zaspete, to je onda znak da Prosto radite nešto kako treba Uvijek volim da kažem Ako uđem u debatu Može čak i u konflikt ovaj, sa, sa, sa ljudima Kažem, znate kako Kada prođete kroz bar koji ja obožavam Nema bara do cara, to jeste tako Obožavam bar, volim bar Dakle, kada prođete kroz bar I zaustavite redom deset, nasumično deset ljudi I pitate za Bojnu Prijelić, Devetoro će reći kompliment. Da ne, ne pretaram Evo recimo i osmoro će reći dobru stvar. Ona je ili je dobar terapeut ili je dobar prijatelj, nevažno je. Reći će pozitivno, što god da je to. Dvoje će reći da sam... Stroga, da sam luda, da sam... Kako god, however. Ovo, ali onda volim da kažem, dok je god taj tas ovako, ja ću biti zadovoljna. Ne mogu svi da vas vole, ne mogu svi da vas podržavaju, ne mogu svi da aminuju to što kažete ili radite, ali sve dok je procenat ovamo bolji, da, da, sve je to u redu. Ali negdje dok čovjek je sam sa sobom i sa najbližima... Sazri. I negdje, da, prosto i kad znaš da radiš dobru stvar i kad negdje... Mislim da u stvari niko, niko sad. Naravno računam i, i roditelji djece koja dolaze kod, kod vas na tretmane, ali vi sami kad računam, kad vidiš neki progres, kad vidiš neku promjenu, kad osjetiš to, onda mislim da Neopisivo. sad svi komentari ovog svi svijeta mogu da, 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 da se oko tebe nalaze, ali čini mi se da onda Neopisivo. ne znače mnogo. Pri ne. tome, pri tome, zaboravite. tome što Zaboravite, apsolutno, baš zaboravite sve to. Uh, Anekdota i takvih priča je uh, zaista, zaista dosta. Ja uvijek gledam da izvojim možda naj, neku najzanimljiviju, ali kada recimo imali smo sa konjima smo mi bili organizovali to naravno mi da nastavimo, ali eto, malo smo sa prostorom i sad sa nekim drugim faktorima ovaj, ograničeni, druga tema, manje važna. Imali smo razvojni gimnastiku, program razvojne gimnastike koji se sastojao od tri termina nedeljno gdje smo drugarima u jednom tom terminu obezbeđivali vežbe pravilnog držanja i jačanja posture, u drugom terminu prevenciju ravnih stopala i vežbe za svod stopala i u trećem terminu to terapijsko jahanje. Da se razumemo, to su bila razvojno zdrava deca sa ono što imaju danas, nažalost, mnogi mališani, loše držanje, skolioza, blaga iskrivljenost ili ravna stopala, gde, ili sklonost ka ravnim stopalima i onda su to bili zdravi drugari ko, s kojima smo mi, kojima smo mi, koje smo mi stimulisali da, da se pokrenu. Konji su nam to bili sjajan argument i sjajan, sjajna motivacija da, da naslušaju i da vježbaju. ovaj tu u toj grupi bio je jedan dečak Koji je onako vrlo, vrlo živahan Vrlo bio onako Kažem nesaradljiv Težak za, za kontrolisati i za, I za slušanje naloga Gdje smo mi Ajmo polako, ajmo još malo Ajmo pomalo Gdje smo mi nakon mjesec, mjesec i po dana Majka je došla Dovela ga i rekla Ja moram nešto da vam kažem I mi kao recite a, njega u vrtiću ne mogu da prepoznaju. I ona kao, to, to je to. Valjalo je i živaca, jer verujte mi, to su nekada, mislim, svi, svako ko je roditelj zna da često puta nemamo živaca ni za svoju sobstvenu decu, ali, ovaj, ali izborimo se nekako i znađemo to i ovaj, ona kao, vredelo je. Tako da, takvi komplimenti, takve stvari. imali smo baš, ja mislim, prošle nedelje dečaka koji je prvi put došao kod nas, Uh, to je bilo neodbijanje Da, da bude na konju Neodbij, On je odbijao da priđe manje Znači uopšte sa, uh, Kontakt sa nama Što jako je redko Deca vrlo često prihvate odmah nas Ako ne mene, prihvate Ozrena Ili uh, ne, neko od ostalih od, članova naših tima uh, ta, on, on nije prihvatao ništa ne želim, ne želim, ne želim, ne želim Ajmo polako ne, Nekih desetak minuta meni je trebalo Da uh, ja Prigrlim njega da je budem ja ta koja hajde sa mnom si. Još dodatnih nekih deset minuta meni je trebalo da uopšte njega primaknem konju i na kraju smo mi to uspjeli gdje sam ja u jednoj stotinci pomislila od ovoga nema ništa. Znači ovo deto na konja neće. Prosto odbijanje, nema šanse ja kao ajde da prošetamo konja, da mi imamo neke šarene uzde, sva ta oprema je specijalno naravno i dizajnirana i rađena za takve namene i sad ono je uzde, ono njemu je to šareno i zanimljivo i mi kao šetamo konja, kao konje je tamo i tebe ne dira, mi njega šetamo i onda on kao video pa dobro, pa neće mi ništa, pa u redu i, ovaj, i na kraju smo konačno seli na konja ja koja, bože, prije sedam minuta sam mislila da od ovoga nema ništa. On je sljedećeg čas došao sa takvom radošću, sa takvom spremnošću. I kažem opet, to su neke pobjede, sitne pobjede, sitne stvari koje te čine ovaj, ponosnim i koji te teraju dalje da, da, da ideš jer si na dobrom putu. Kad govorimo ovako o hipoterapiji, o ovim rekreativnom jahanju, koje su... Benefiti što se tiče i fizičkog, ali i mentalnog zdravlja kad govorimo o, o djeci, o tim Brav. nekim uh, manjim uzrastima i posebno negdje u današnjem nekom okruženju, a mi smo već uh, imali neke ovaj, podcaste, ranije govorili da, smo da, o tome koliko je to, ovaj, uticaj novih tehnologija i mobilnih i društvenih mreža i tog konstantnog gledanja crtača da. ili već kako to. Prosto ovo je sasvim jedna, jedna druga priča. Ako pričamo u osnovi o, uopšte o, o bivanju na sedlu, e, da biste se održali, morate da uključite jako puno mišić. Znači morate za konja da na konju se držite nogama, ne držite se rukama. Ove, ruke su da, tu da komanduju. Pobiski Jeste, kao šta greškama. sam koristila kad sam bila na nje? Šta <laughs> sam koristila? <laughs> Zašto? <laughs> Jeste, ovaj, to, to, je uvijek zanimljivo kada se neko popne prvi put i to mu je prva, naravno pre, refleksno, ja, ja, sam se popila prvi put na kad sam imala sedam godina, možda i ne sjećam se tačno, ali ovaj, prvi, što, što, su ljudi, što su, što su osobe starije, ovaj, prva im je ta da se drže rukama. I to je to. Ne puštaj, nemoj da tražiš od mene ništa, ja se držim i to je to. Noge su te koje su presudne. E, nakon toga imamo tu te pokrete karlice koji prate pokrete konja e, da bi se sve to Da bi sve to bilo sinhronizovano Naravno trebaju nam stabilizatori trupa Na kojima ja i kao fizioterapeut u svojoj ambulanti I na, i na terenu pred konja Stalno insistiram Stabilizatori trupa Znači uh, ono što smo S početka razgovora Aha, loše da, navike, da, navike. Uh, Ja vjerujte mi kao fizioterapeut ovaj, uh, Često puta korigujem sebe Jer mnogi moji prijatelji Kao ja Kada stoje pod mene ili ja dođem stalno kritikujem decu, ispravi se. Oni ovako dođe kao, ajde bre, Bojana, zna, kad kao stojim pored tebe, ispravi se, ispravi se. Ali da, stabilizator i dakle trupa, jako važna stvar. Ovaj, sve su to neki, neki, faktori fizički gledano ovaj, uključeni u, u... Tokom jahanja. Jako dobra stvar Kada posmatram to kao fizioterapeut uh, Ja nisam psiholog Nisam stručna u tom domenu da, da, da o tome pričam Dublje, ali ono što mogu da pričam Kao zdravstveni radnik, I ono što, što prosto, čemu da, svjedočiš svakodnevno kao, kao društveno socijalno uh -huh. biće uh, Jeste da um, Boravak sa konjima Boravak sa životinjama uopšte Daje izvesnu dozu mira um, Vjerujte mi, evo ja imam njih tri nama je kuća puno životinja. Kuća i okućnica. Znači, imamo papagaje, imali smo, imali smo zečeve, imamo patke, gusana, imamo konje. Ja, kada pravim komparaciju između moje dece sad, ne u smislu moja decu, da su divna, ne nisu jako, su nemalo ali ovaj, kada pravim tu neku komparaciju između njih koje su na životinjama prirodom, već, već i deo dana zaista provode napolje i sa djecom koje su zarobljene u stanu e, imam prvo jedno e, upadljivu crtu e, nedostatka osustva empatije kod djece koje su zarobljene ne zarobljene, nego prostor i su društvene da, mreže su i, i zastvoren prostor, jedino što im je ponuđeno ne pričamo ovo kao osudu roditeljima Jasno. Živimo u vremenu kada mnogo toga moramo da stvorimo Da bi nam deca bila e, čak u tom nekom e, srednjem e, nivou e, Da ne pričamo o patikama skupimo, novim telefonima o Samo osnovu da pružite svom detetu treba puno I ja razumem da je roditeljima koji su iscrpljeni, umorni Prosto, ne, prosto umorni Lakše da se, da se da telefon Pride što mnogo malo vremena provodimo Ja prva pa i mnogi drugi ljudi Iz mog okruženja, moji prijatelji porod, I familija, mnogo malo vremena Provodimo e, sa decom Pa onda nam je negdje lakše i linija manjeg otpora Da i to malo vremena što, što provedemo Damo telefon, jako loše Ja to zaista ne radim, ne sad kao Sebe da stavljam na pijedestal, ali to ne radim e, Zato što e, u, u, takvoj, u deci Tako odgajanoj e, Primećujem jednu e, vrlo često dozu agresije dokaz da pričam istinu jeste svo to nasilje na koje o kome čitamo svaki dan o kome slušamo svaki dan um vi imate decu koja ne znaju za dobar dan, ne znaju za doviđenja za poštovanje starijeg za um, imate decu koja zaključavaju profesore u uh, kabinete svakakve stvari, kada radite sa, sa ljudima različitih branša različitih staleža i uzrasta vi zaista čujete neke stvari koje uh, ja gotovo svakog trećeg dana izgovorim da ja nisam sa ovog svijeta ne, ovo i ovo i. prosto moj racio nikada ne bi mogao da, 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 da stvori ideju što, o takvim da, pojavama, takve neke. a deca koja su u prirodi, deca koja su sa životinjama, prvo i osnovno razvija se taj osjećaj empatije, da neko biće zavisi od tebe. Ono što je zanimljivo, baš se večeras desila kad se spremala za, za, za dolazak od tebe, uh, najmlađa čerka je jela jabuku. Uh, dobar primjer o tome, o empatiji uopšte, o, o, o načinu razmišljanja. Jela je jabuku i taj ogrisak je bacila u kantu za smeće. Moja srednja čerka koja kaže, zašto si to uradila? I sad ja se spremam, smijem se, znam tačno znaš misli. I ona je ovako znala pa šta? Pa što si bacila jabuku u kantu? To se tu ne baca to je mogla da pojede neka životinja. Ja koja sam u predsoblju i već, već onako smijem se i ona mrčena koja je verovatno, sad nisam pored njih, ne da, znam, ali, ovaj, čujem po, po, glasovima da je krenula da izvadi to iz kante i koja je rekla, ne to iz kante, pa hoćeš šta da je otruješ. <laughs> da, da, znači ona <laughs> <laughs> Kakva debata <laughs> Tako da ovaj e, Neminovno I jako dobar dokaz da to jeste Ja, ja srećem mnogi roditelje Koji nemoj da maziš lutolicu, nemoj. ja, Opet kažem Imam ja razumevanja i za to svaku priču Posmatram što ga to bilo Sa obje strane U stvari sa svih mogućih strana ljubava Ali to ljugova. jeste mm -hmm. Deca treba da se izvuku napolje Deca treba da budu sa životinjama e, scena gdje smo mi u školskom dvorištu gdje stvarno ja razumem ljude koji se plaše ima mnogo, mnogo ljudi koji su prošli i ujed pasa i uh, neki takvih nemilih situacija ovaj, I ja to razumem ali ulazimo u školsko dvorište uh, gdje gde su stalno tu jedni isti psi koji evo ja nisam čula od kad mi deca idu u školi stvarno da je bio bilo kakav incident ovaj Gde uh, moje čerke naravno pored mene idu i oni psi koji nas već poznaju Svako od njih ima ime i mi se tu mazimo, ljubimo i idemo Jel te u školu i u vratić? Nekih dvadesetak metara iza nas nalazi ovaj, majka sa, sa, sa sinom sa, Mislim sa dečakom Dečak koji nešto ide neki par metara ispred, ispred nje I sa kapije škole viče sad ne znam da li tačno smijem da ga citiram, ali ovaj, tera ga na jedan jako nepristojan način. Mislim, nepristojen, kažem opet, ne, ne bih da ga citiram. Da, bulgaran, o, postavljam. Jest. da, da. E, I on to viče i to ne, ne, izgovara te reči jednom, nego on to ponavlja celom rutom od kapije do, do ulaza škole gdje se ja već okrećem, već mi je neprijatno da slušam to, neprijatno je vika, neprijatna je, neprijatna je riječ, gdje moja ovoj čerka okreće i kaže, majko, ne prita ni da se plaši pasa, ni da li su ga ne... nego šta nije u redu sa njim. Znači, uh, to, u takvoj osobi, možda nisam u pravu i daj Bože da nisam, ali u takvoj jednoj osobi ja nažalost već vidim agresora, već vidim sebičnjaka, već okrutno zvuči, ali da, nažalost se ispostavi da, sam, da je moja teorija tačna. Da, da, da. No, nažalost, ne bih voljela da je tako. Ali je iskustva tako. Koje, da. A mi smo pominjali generalno i ranije taj cijeli ovaj, neke nove okolnosti i negdje ja isto uvijek Volim da naglasim da apsolutno nije da, da osuđujemo bilo koji postupak, nego prosto pokušavamo negdje kroz razgovore da, da razumijemo neke stvari i kad smo govorili generalno o društvenim mrežama, o mobilnim telefonima i svemu tome, nije to priča sad ni zabraniti, ni ukinuti, ni oduzeti sve to da nemoguće. Nisam sigurna uopšte bi se i dobar efekat stvorio, nego mislim ni... da je akcent na, na onom prekomjernom, na onom neograničenom, bravo, na onom... Bravo onda već prelazi u neko manično ovaj, ponašanje a, kad se pretjeruje prosto kad nema limita kad nema kontrole tačno. mislim za to, je ali za sve u životu čini mi se za sve u životu da ode Umjerenost jeste vrlina moj otac ovaj, često zna da kaže biti roditelj je najteži posao u, na svetu, jer trebaš naći mjeru um, a to je najteže u svemu znači represivna mera, um, um, bilo šta što je striktno i što to ne valja. Naravno da ne. Posebno ne u današnje vrijeme mi smo u 21. vijeku mi zavisimo od od, opšte od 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 interneta, od tehnologija i to je odlično, trebamo opismenjavati decu u tom u tom u tom smjeru. Naravno da, ali imamo onda jedan jedan disbalans gdje se gubi mjera, gdje mi e, imamo decu koja ne znaju da se da li piše odvojeno, ali zato znamo da zna da uključi kompjuter, da e, reinstalira smart telefon, te neki izraze koje ja <laughs> Ja sam dru tehnološki nepismena. <laughs> ali ovaj, ali znači, imamo... trud, trudimo se mi, <laughs> da, onako ali pratimo. teško ih je pratiti. <laughs> jeste. jeste. <laughs> ali, e, znači, mjera. Da, jako važna stvar. Da, da, još mi jedna stvar ovaj, pada na pamet sad kad razgovaram o taj kontakt sa, sa životinjama i sad bilo da su ovako ovaj, kao tretmani kod, kod ovaj, kod vas i, i jahanji predivni konji ili možda kućni ljubimci, ali mislim da kroz njih ovaj, djeca mogu da uče i u stvari o tome da su da, su odgo, da budu odgovorni bravo, bravo. Za, za, za nekoga I da ta, ta briga Taj osjećaj ovaj, uh, odgovornosti I za ono što govore I za ono kako, kako, ovaj, kako se ponašaju Kako Jer postupaju Jer te stvari se sutra prenose Na, na, na mnogo veće zadatke Na mnogo ozbiljnije stvari uh, Ja sam ovaj, uh, kada, kada mi dođu ljudi i kažu Recimo za školu uh, Majt Imamo u našem narodu tu floskulu kao samo neke zdravlje i onda ja dođem onako šta nek je zdravo? Kako da bude zdravo? Kao nema veze škola, da li je on jediničar, dvojka, štrojka. Nevažno, samo nek je zdravo. E, e, možda je okrutno, ali nije tako jer on u tom periodu da, svakako da je zdravo da, i to je da, na prvom mjestu. Ali ako nema u tom periodu, kada mu je to jedna jedina odgovornost u životu, da bude. Ne, nije potrebno svi budemo odličnjaci naravno da ne ali da čisto uh, završimo te obaveze ako u tom periodu dijete ne naučimo da završava osnovne obaveze kako će to dijete sutra da ima odgovornost prema porodici prema supruzi prema djeci prema znači društvu i šire uh, tako da uh, odgovornosti se uče od malena Kućni ljubimac je jako dobra stvar, jako dobar ne stvar, da, dobra, da. jako dobar način. Ne znamo životinja nije stvar, nije stvar. <laughs> jako dobar način da um, ovaj na, na, da na jedan neinvazivan neagresivan ne način uh, naučimo dijete da bude odgovorna. Uh, ja imam uh, isto tako potpuno razumijevanje prema ljudima koji žive s kućenim prostorima malim stanovima ne mogu svi ja, ja sam uh, jel to neko tko je, je rođen u stanu i čitav život sam imala tu ali sam imala i tu sreću da sam porasla uh, kod babe na selu pa sam imala tu mogućnost da budem sa životinjama uh, nemaju svi tu to, tu to, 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 to mogućnost ovaj, i ja to Rozumiem. takvo jedno razumevanje u meni je probudilo jednu novu biznis ideju, a to je kreiranje izvestnog parka, gdje će deca moći, makar tih od nekih sitnih životinja, koza, kokoška, Ćurka, nevažno, tih sitnih životinja moći da posjete to mesto, da budu sa njima, da ih nahrane, da očiste oko njih, da rade sve ono što je oko njih potrebno, šta žele, gde bi ima u svetu već stoji formalni naziv za to, zove se pet terapi, gdje onda ljude koji nemaju mogućnost da, da svom detetu pruže takav taka vid uopšte aktivnosti obezbedimo i tako nešto radit ćemo. Da, na znači mogućnosti. ima... <laughs> ima <laughs> Mojoj glavi je strašno. Uvek, uvek, ima, ima puno, puno, uvek. puno ovaj ideja, a na osnovu sva tih iskustava koje ste imali kroz ovaj rad sa djecom sa nekim poteškoćama u, u, u razvoju um, na koji način se na koji način na njih djeluje. Prosto računam da da ne možemo isto da generalizujemo da su sve to ovaj posebni posebne priče, posebna veza koja se je tako nekako stvara između djeteta Da, zavisno od samog djeteta onda biramo šta nam je cilj. zavisno isto tako od uzrasta, biramo to na čemu ćemo da stavljamo akcenat. da li je to verbalizacija jer Decu koja još uvijek ne verbalizuju možda mama, tata, možda ni to. Znači tada iz njih želimo da izvučemo to slovo, želimo da izvučemo tu riječ. Ako pričamo o deci koja su agresivna ili čak i autodestruktivna od njih radimo na tome da se smire da, jer recimo autistične djece imaju taj izraz je pražnjenje, ali to klaćenje, možda si u susretu sa, sa, sa takvim ovaj, drugarima to mogla da vidiš ovaj, to je njima to energetsko pražnjenje. Ono što je što se može jako dobro primetiti nakon tretmana što, jel te svedoče i roditelji, nakon tretmana hipoterapije ta pražnja su mnogo manja Deca su mnogo smirenija i jako dobar uvod hipoterapija predstavlja za druge tretmane kasnije oni mnogo bolje prate i defektologa i logopeda i onda i, i ti ljudi koji bez obzira što nemaju direktno kontakt s nama ja ih doživljavam kao, kao saradnike i kao, kao članove, ka, kao članove to jest kao širu neku uh, jezeća za u toj istoj borbi uh, da da iz takve dece izvuku uh, maksimum ako mi nešto i ne možemo kao terapeuti, kao hipoterapeuti da izvučemo, onda da bar njima utobamo put, da njima bude lakše, ne kao da je njima posao laka, ali da nam rezultati budu da, svima jasno, zajedno što bolji. Da, jasno, da je to je jedan ovaj, umreženo treba da, da bude i da svaki da, segment da, mora, na, da, na svakom da. segmentu. Žao mi je što uh, mi tokom školovanja i mi kao fizioterapeuti, svaka, svaka, svaka grana, svaki smjer zdravstvene, zdravstvene struke uh, prvo nas uči medicinskoj etici i prvo nas uči timskom radu. Jako mi je žao što to, nažalost, mnogo brzo zaboravimo. Timski rad, znači ja ne znam sve, ne mogu ni da znam sve, učit ću ceo život, volim da učim, ali neću znati sve i neću moći sve, ali ima ko može, daj Reci mi, daj savjet ili probaj ti Ili uh, prosto Izgubimo negde usput uh, Da li vođeni uh, Profitom, biznisom, sujetom šta, Kako god nazvali to nešto Što nas obuzme kao zaoduh uh, Izgubimo tu Taj timski rad uh, je, Nikada nisam imala problem Da pozovem ljude U konsultacije Nikada nisam imala problem da pošaljem ljude Kod, kod, kod drugog terapeuta Kod kolege koji je fizija terapeut isto kao i ja, ali prosto možda je više u sportu, više je u, u nečemu drugom. E, to jer cilj treba da nam bude zajednički da izvučemo maksimum maksim. iz pacijenta. Iz nekog kome je potrebna pomoć, uradimo sve da mu bude bolje. To je da. najvažniji cilj. Govorili smo o djeci, a ovaj ako odrasli požele da Odrasli! Ovaj... <laughs> kako teška da li, kategorija, ne, da. da li ovaj oni pristaju na Da, naravno, ma naravno, da, da, da ove, Da, e, naravno, da, da, ja sam ove, baš smo u nedjelju slavili, slavili rođene moje čerke e, naši čerke da, i, da. Ove, I onda su tu naravno i, i bila neke mame i roditelji koji, koji dovedu svoju, svoju decu na, na žurku I rekao, je jel mogu mame? Naravno da mogu mame, bože Pa mame će da budu mnogo bolje volje Kad malo prođe koji krug ove, Tako da E, šalno na stranu, da, naravno da su naši konji dostupni i odraslima. Ovaj, mnogo ljudi... Uh kako bih rekla, misle, popiću se i ja to znam. Gledao sam filmove i western i, i ja ne znam kako, su, kako sad, kako god. I ja sam sad popao i sad znam. Ali mi smo tu naravno i da ih korigujemo i da ih uputimo, da, da se izbore i ako ko ima i straha i toga. Jer osjećaj je neopisiv. Ja sam još kao tinejčeška pokušavala kada su, me, kada su me drugari pitali kao šta toliko voliš? Taj osjećaj. Ja ljudi ne mogu da vam opišem. Prosto dok vi odjednom niste ni nisam ni Bojana ni Prelević ni mama ni direktor ni nisam ništa ja sam na konju i ja sam na nekoj preri i ne znam, znači pr pa da, mislim da ima i znaš ono biti na konju. <laughs> da, <laughs> <Koristi> ono kao... <laughs> kao nešto u, u superiornoj si nekoj poziv... Nije bez ali zna. jeste. Jeste, pa vjerovatno da je i to jedan od razloga zbog koga nakon tretmana uopšte nakon boravka sa njima imamo taj taj nivo samopouzdanja veći. Uh, jeste, svaki uh, svaka situacija u kojoj mi uh, svesno stavljamo sebe, a znajući da koliko god se trudimo, ne držimo sve, sve konce u svojim rukama, a ako iz te situacije izađemo kao ostali smo na sedlu i da, samo ono do... si išli s njega, radi na našem samopouzdanju, to je, to je neminovno, tako da to podržavam. Da, da. Ovaj, jeste samopouzdanje, ali unosi i neki neverovatan mir koji mislim da je svima nama potreban u ovim prilično suludim mm -hmm. ovaj vremenima. I, I samo prisustvo, ali pogled. Da Zem ne? Oči. Da. <laughs> <laughs> da. Ne poprimaj moje patologije, ali o, da, da, jer ovaj... Um, Konje osjeća. Ono što je zanimljivo, negdje sam čitala ovaj, da konje osjeća otkucaje tvog srca na razdjeljeni od dva metra. Tako detektuje opasnost. I sada recimo, ovaj, kada, kada ljudi hoće da priđu ovaj, konjima, ja ih upozorim, smirite se. Znači, smirite otkuca i otkucaj srca, misli, izbaci sve to. Znači, do, one, do ograde, Misli, nervirate muž, nervirate šef i kolega. Nerviraš samo sebe. Normalno. Od ograde na dalje, uh -huh. pusti. Sve pusti. I, svano I to je tako. Prvo sugestija naša, onda sugestija njihova, jer ljudi se ispravljaju sve vreme, neću da se bojim, ono, osjetit će ili ta. tako da, da. Bojana, ovaj, hvala ti, puno ja sam uživala i ovaj, šta da ti kažem, doći ću na masažu. <laughs> Naravno, da si dobro došla. Nemoj da čekaš da postane problem. Doći ću Idi na i Hvala, hvala tebi još jedno, hvala sjajnoj ekipi e, i zadovoljstvo je bilo moje. I hvala za, ovaj, za sve što radite za, za naše mališane. Sjajna je stvar. Trudimo se. Hvala. Hvala.